1/3 svih oboljelih u Hrvatskoj mlađa od 50 godina, dakle to je rak koji u prosjeku zahvaća mlađe žene od drugih, a također to je rak koji je sprečiv u više 99% slučajeva. Rak vrata maternice je najpreventabilniji rak općenito u ljudskoj populaciji. On svojom mjestom gdje se nalazi taj vrat maternice jednostavno se nudi kako za ranu dijagnostiku, a sve ove metode koje imamo na raspolaganju primarne prevencije, znači od zdravstvenog prosvjećivanja i cijepljenja, nam omogućavaju da neke zemlje koje su ranije krenule i bolje organizirane smatraju da do kraja ove decenije će ova bolest biti zapravo sporadična u njihovim zemljama. Izlječivost raka vrata maternice ovisi o stupnju u kojem se taj rak vrata maternice pronađe. Ako se on pronađe u premalignim stupnjevima, onda je izlječivost gotovo 100%, u prvom stupnju oko 90% i sa svakim daljim stupnjem bolesti taj uspjeh se smanjuje. Cijepljenje protiv HPV-a u Hrvatskoj je registrirano za djecu od 9. godine života, a besplatno je sve do 25. godine. Preporuka je da se osobe cijepe prije prvog spolnog odnosa, dakle prije prvog kontakta i mogućnosti zaraze HPV-om. Istraživanja pokazuju da prije 17. godine cjepivo ima bolju učinkovitost, tako da svakako preporuka je što ranije. Školski liječnici počinju aktivno cijepiti djecu već u 5. razredu osnovne škole. Apsolutno da. Čak i kod onih bolesti gdje su bila cijepljenja, recimo kod djevojčica za rubeolu koja je vrlo bitna zbog trudnoće, nije bilo učinka dok nisu bili cijepljeni i dječaci. Znači danas je već jasno da cijepljenje oba spola i to po mogućnosti što ranije, kad kažem što ranije, 10., 11., 12. godina, prije izlaganja mogućnosti akvizicije HPV-a je imperativ. Iskoristimo tu civilizacijsku blagodat koju imamo i nemojmo nepotrebno gubiti vrijeme, jer ćemo nažalost nepotrebno izgubiti puno mladih života i puno na kvaliteti zdravlja. Papa test traje nekoliko trenutaka i uopće nije bolan, neugodan je u smislu više psihološkom nego samom fizičkome, jednako kao i kolposkopski pregled ili uzimanje HPV-a brisa. Testiranje na HPV u svrhu probira na otkrivanje karcinoma vrata maternice odvija se putem analize u laboratoriju. Točnije radimo PCR test kojim otkrivamo genom visokorizičnih tipova HPV-a jer su oni povezani sa povećanim rizikom žena za oboljevanje od ove vrste raka. Naravno, pozitivan nalaz ne znači da žena ima ili da će razviti karcinom, već da je pod povećanim rizikom, što nam onda daje mogućnost da liječnik naredi daljnju dijagnostiku i da onda može se i liječiti i spriječiti time razvoj karcinoma.